Evo idemo sada na prostornu raslenost leksika. Dakle, osnovni pojmovi u prostornoj raslenosti leksika su lokalizmi, regionalizmi i dijalektizmi. Dakle, leksik, odnosno riječnik je na nekom prostoru gdje žive govornici određenog jezika, konkretno hrvatskoga, jel da raslojen tako da određene riječi govore samo u nekom mjestu ili gradu, selu, pa tako postoje virovitički lokalizmi, dubrovački, đurđevački. Regionalizmi su riječi koje se koriste u nekoj regiji, dakle dalmatizmi, slavonizmi, posavizmi i tako dalje, a dijalektizmi su riječi koje pripadaju određenom narječju u hrvatskom jeziku, to su štokavsko, kajkavsko ili čakavsko, pa njih nazivamo čakavizmi, štokavizmi i kajkavizmi. Evo malo podsjećanje na hrvatska narječja. Vidimo na karti plavo označeno područje je područje gdje se štokavštinom govori, crveno kajkavštinom, a zeleno čakavštinom. Evo, to vidimo i to znate. Dakle, one riječi koje su zajedničke svim štokavcima, to su štokavizmi. Svim kajkavcima kajkavizmi, svim čakavcima čakavizmi. Dijalektizmi mogu biti različitih vrsta, dakle ili će neki sam izraz biti drukčiji od standardnoga. Što se tiče dijalektizma, regionalizma ili lokalizma, govorimo o različitosti, o drukčijem izrazu u odnosu na standardni jezik. O tome zapravo govorimo. Ja? Dakle, dijalektizam koji se izrazom razlikuje se od standardnog jezika, pa zapravo za istu stvar kažu dijalektalno drukčije. Za vatru kažu jogenj. Ja? Značinski, dakle to je riječ koja postoji u standardnom jeziku, a u dijalektu ona ima drugo značenje. Na primjer tovar. U standardnom to znači teret, a u dijalektizmu to je magarac. Tvorbeni dijalektizam to je onaj u kojemu se riječ razlikuje od standarde u nekom tvorbenom dijelu. Na primjer dečec, jel? To je dječak. Tvorbeni je zato što je nastavak ec umjesto ak. Fonološki dijalektizam to je ona riječ koja se od standardne razlikuje svojim fonemskim sastavom ili pak naglaskom. Na primjer, umjesto crkva kažu kajkavci, čakavci cirkva, jel? Ili umjesto uzeti kažu uzest. A etnografski dijalektizam to je pojam koji je karakterističan samo za neki kraj, obično neko jelo, piće ili neki običaji, pa tako su naši dijalektizmi kulen, štrukla, bevanda i pršut. Evo, prisjetimo se, ovo su dakle fonetski, morfološki, odnosno tvorbeni, izrazni, sadržajni dijalektizmi ili pak etnografski. Mi riječi u našem jeziku koristimo i s obzirom na to koja je funkcija našega trenutačnog korištenja jezika, usmeno ili pisano. Zato možemo govoriti o funkcionalnoj raslenosti leksika, odnosno o riječima koje su svojstvene nekom funkcionalnom stilu. Dakle, mi možemo govoriti svakodnevnim govorom, možemo u javnim ustanovama govoriti, možemo govoriti znanstvenicima, možemo govoriti u mediju, odnosno pisati u mediju, možemo pisati književno djelo, pa prema tome razlikujemo i 5 funkcionalnih stilova, a stil je zapravo naziv koji potječe od riječi stilos, a što znači držak ili pisaljka. To je izbor jedne od više mogućnosti za izricanje istoga sadržaja. Stilom proučava stilistika. Funkcionalni stilovi su znanstveni, administrativni, književno-umjetnički, publicistički i razgovorni. I sigurno ćete se prisjetiti da su za znanstveni karakteristični neki znanstveni termini, odnosno stručni pojmovi, isto tako znači strane riječi,
koje je ta znanost odabrala sebi za upotrebu. Administrativni se koristi u državnoj upravi, politici, za pisanje zakona, propisa, molbi, žalbi. Dakle, to mora biti objektivno, precizno, ustaljeno, vrlo često se jedna forma ponavlja. Zatim književno-umjetnički stil, to je najslobodniji stil, u njega može ući sve, on je individualan, subjektivan, potpuno je slobodan umjetnik izražavati se riječima kojima želi, čak i gramatičkim oblicima koji želi. On može odstupati u svom pisanju od svih normi hrvatskog jezika. Publicistički stil karakterističan je za medije, vijesti, intervjue, reportaže, dakle u bilo kojim medijima. Tamo u njemu se miješaju obilježja znanstvenog i književno-umjetničkog stila. Svaki stil zapravo je određen svojom ciljanom publikom. Dakle, onima koji će slušati ili čitati ono što se tim tekstom govori. Razgovorni stil je naš svakodnevni stil u komunikaciji. Dakle, vrlo često imamo izražavanje gestikulacijom, mimikom, naglašavanjem riječi, dijelova rečenice, usklika itd. Imamo poštapalice koje ćemo mi individualno koristiti. Dakle, koristit ćemo kolokvijalizme, žargonizme, barbarizme, čak i vulgarizme i to je karakteristično za razgovorni stil. Evo jedno pitanje vezano uz stilove, pa piše kojemu funkcionalnom stilu pripada tekst? Članak 3. Sloboda, jednakost, nacionalna ravnopravnost i ravnopravnost spolova, mirotvorstvo, socijalna pravda, poštivanje prava čovjeka, nepovredivost vlasništva, očuvanje prirode i čovjekova okoliša, vladavina prava i demokratski višestranački sustav najviše su vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske i temelj za tumačenje Ustava. Je li to administrativni, književno-umjetnički, publicistički ili znanstveni stil? Evo, što vi kažete? Tako je, to je administrativni stil. Vidimo već da je oznaka članka, dakle to je dio nekakvog propisa, nekog statuta, nekog zakona ili slično. Književnik sigurno neće ovako pisati svoj roman ili pripovetku. Moguće je, ali dakle ovo je dio jednog zakona. Publicistički stil u novinama se ne bi ovako pisalo, to bi se prepričalo i protumačilo. Znanstveni stil bi govorio o nekim elementima iz ovog članka na neki znanstveni način. Leksičko posuđivanje. Dakle, to je sada nova nastavna cjelina, pa ćemo se prisjetiti kakve vrste posuđivanja postoje, koje su vrste posuđenica, kako se te posuđenice prilagođavaju hrvatskom jeziku i kakav je odnos leksičkih normi i prema posuđenicama. Dakle, 3 su vrste leksičkog posuđivanja. To je izravno posuđivanje, prvo, kad postoji jezik davalac i jezik primalac. I evo imamo primjere izravnog posuđivanja. Dakle, izravno iz jednog jezika u hrvatski jezik došla neka riječ. Na primjer iz latinskoga komparacija, iz talijanskoga boca, iz njemačkog krumpir i tako dalje. To je izravno posuđivanje. U neizravnom posuđivanju postoji i jezik posrednik. Dakle, ako u našem jeziku, na primjer, postoji neka kineska riječ, vrlo je teško zapravo misliti ili teško bi bilo zamisliti da je izravno ta riječ došla u naš jezik, zato što ti narodi nisu imali dugotrajniji izravni dodir. Jel? Vjerojatno je došla preko nekog drugog. Pa tako mi imamo u našem jeziku neke riječi koje su došle iz jednoga, ali preko nekog drugog jezika. Naravno, to je uvjetovano stoljetnim vezama među tim narodima. Pa je grčka riječ samar, na primjer, k nama došla preko turskoga. Mi ju doživljavamo možda kao tursku riječ, ali Turci kažu također samar od grčkoga. A Turci su bili na našim područjima stotinama godina.
Zatim, njemačka riječ šogor došla nam je preko mađarskoga ili francuska riječ kravata preko njemačkog. Kružno posuđivanje to je proces kada jedna riječ pređe iz jednog jezika u drugi, a onda se opet vrati. Imamo tu neke primjere, na primjer neki dijalektizmi akov ili kravata, koja bi možda iz francuskoga, odnosno riječ hrvatski, kroata, pa onda u francuski, pa ponovno da se razvije u hrvatskom jeziku. Posuđenice su znači riječi koje posuđujemo iz drugih jezika, a neke od njih su takve da ih govore zapravo stanovnici cijele Europe ili svijeta ili razumiju. To je zato što su one došle iz latinskog ili grčkog jezika koji su, što se tiče kulture, ovdje najstariji jezici, pogotovo grčki, ali iz njih su onda ušle u mnoge jezike zato što je grčki, a poslije latinski bio i službeni jezik cijele Europe, pa su te riječi poznate svim govornicima i one su se ugradile u sve jezike. Njih nazivamo internacionalizmima ili europeizmima. Dakle, svi europski jezici koriste te riječi, korijene teh riječi, naravno oni ih prilagođavaju oblikom svom jeziku. Egzotizmi su riječi pak koje su posebnosti određenih naroda, ananas, kibuc, šerif, dakle i njih zapravo ne mijenjamo, koristimo ih takve s njihovim značenjima. Postoje i riječi koje su nastale prema imenu, penkala, makadam, petrarkizam i tako, to su eponimi. Vrlo često se od učenika na ispitima državne mature traži da poznaju nazive, dakle kako se nazivaju posuđenice prema jeziku davaocu. Pa evo još jednom podsjećamo. Latinizmi iz latinskog, grecizmi iz grčkoga, hungarizmi iz mađarskoga, germanizmi iz njemačkog, anglizmi iz engleskog, slavizmi iz slavenskih jezika, a tu opet imamo iz češkoga bohemizmi, iz poljskoga polonizmi, iz ruskoga rusizmi, iz srpskoga srbizmi. Orijentalizmi su riječi iz orijentalnih jezika, odnosno iz turskog, arapskog i perzijskog su turcizmi. Romanizmi su riječi romanskih jezika, skupine romanskih jezika, iz talijanskog su talijanizmi, iz francuskog galicizmi, iz španjolskog hispanizmi i portugalskog luzitanizmi. Što se tiče prilagodbe posuđenica, dakle mi riječi, to sam već spomenula, ako ona ima isti korijen kao neki europeizam ili neka riječ u drugom jeziku, mi je svakako prilagođavamo svome jeziku i to na više načina. Dakle, ili ćemo je napisati u skladu s našim jezikom ako se u tom jeziku nije tako pisala. Ako uzmemo imenicu iz njemačkog jezika, imenice se tamo pišu velikim slovom, a kod nas opće imenice pišemo malim slovom, prema tome i tu posuđenicu ćemo napisati malim slovom. Jednostavno tako prilagođavamo riječi. Fonološka, dakle što se tiče izgovora, glasova, koristimo prilagodbu. Evo, na primjer, grčko ime Stefanost mi prilagođavamo našim oblicima i kažemo Stjepan. Ili recimo njemačka riječ blic, tz pišemo c. Kancona, cancone u talijanskom, mi pišemo kancona. Morfološka, to je prilagodba na razini gramatičkih kategorija, na primjer nastavaka i drugih kategorija. Evo ovdje imamo iz njemačkog imenicu srednjeg roda, das teme. Ona u Hrvatskoj dobiva nastavak a, tema, i time automatski postaje imenica ženskog roda. Dakle, ima dvije prilagodbe, nastavak a i promjena roda. Značinska prilagodba, dakle ista riječ kao u stranom jeziku, međutim dobiva drugo značenje. Naprimjer, evo, ovdje imamo japonsku riječ kamikaza koja znači Božji vjetar i pilot samoubojica. Međutim, u hrvatskom jeziku nisam čula da je nekad netko upotrijebio riječ kamikaza u značenju Božji vjetar. Dakle, samo se dio značenja posuđenice koristi.
Neke od tih riječi zapravo su gotovo, mi ih ne prepoznajemo više kao riječi iz drugih jezika, zato kažemo da smo ih posvojili. Postale su potpuno naše, potpuno su se prilagodile, ali zna se da one potiču iz drugih jezika. To su posvojenice ili usvojenice. Neke pak riječi, poput koncert, student, bicikl, artikl, show, bife itd., nisu se potpuno prilagodile, imaju nešto u sebi, u svom izrazu što nije u skladu s hrvatskim jezikom. Dakle, koncert, taj nastavak student, bicikl, nikako nije u skladu sa najvećim brojem riječi našeg jezika. Međutim, te riječi ne posustaju u svojim oblicima. Show, recimo ovako dva samoglasnika, bife, naglasak na zadnjem slogu. To su riječi koje su zadržale nešto tuđinsko u svojim izrazima, pa ih zovemo tuđicama. Što leksička norma propisuje? To vi trebate znati. Znači, kako koristiti u svome izrazu, u svojim sastavcima, u svom eseju riječi iz stranih jezika. Dakle, dio jezikoslovlja koji se bavi tim pitanjem je ta leksička norma. Dakle, postoji norma koja utvrđuje zapravo koje riječi pravilno upotrijebiti ili nije pravilno upotrijebiti. Ljudi koji se bave takvim pitanjima nazivaju se puristi i oni su uglavnom usmjereni na to da savjetuju da se u govoru i pismu koriste uglavnom riječi hrvatskoga ili slavenskoga podrijetla, a one drugih podrijetlom iz drugih jezika da se zamjenjuju, osim posvojenica. Dakle, leksička norma je jedna od normi hrvatskog standardnog jezika. Evo koja su pravila koja su propisana u toj leksičkoj normi. Dakle, egzotizme, eponime, uobičajene posuđenice i riječi za koje nemamo zamjene nećemo zamjenjivati. Ne možemo ananas zamijeniti nekim drugim izrazom ili limun. Ne možemo ni atlas, ni forziciju, ni giljotinu ili petrarkizam zamijeniti. Uobičajene posuđenice koje su već toliko ušle u jezik da su postale posvojenice ili internacionalizme, dakle stručne pojmove temeljene na grčkom ili latinskom jeziku, ili posuđenice za koje nemamo zamjene, nećemo zamjenjivati. Dakle, to se slobodno može koristiti. Međutim, ako postoje riječi kojima mi možemo zamijeniti neku stranu riječ, ona potpuno pokriva isto značenje, a hrvatska je ili je slavenskoga podrijetla, onda je treba zamijeniti. Na primjer, riječ pasoš zamijenit ćemo riječju putovnica. To je već toliko danas ustaljeno da više nitko ni ne govori pasoš, a u jednom razdoblju povijesnome je to bio slučaj. Govorilo se pasoš, juha ili žlica. Jel? U nekim dijelovima možda negdje govornici u bliskom dodiru sa srpskim jezikom, govore i supa i kašika, ali hrvatski je juha i žlica u standardnom, odnosno u situacijama kada je potrebno govoriti standardnim jezikom, trebalo bi koristiti standardne izraze. U razgovornom stilu, u bilo kom drugom, dakle nekakvom književno-umjetničkom, mi možemo birati što god želimo, ali kad govorimo o službenoj komunikaciji na standardnom jeziku, ovo uputstva za te situacije. Kada ćemo, recimo, ako upotrebimo neku hrvatsku riječ, uništiti preciznost, onda bolje nemojmo mijenjati. Upotrijebimo stranu riječ, na primjer kompozicija. Jel da? Dakle, u glazbi mi možemo reći da, to je Mozartova skladba. Međutim, riječ kompozicija ne možemo zamijeniti riječu skladba kad govorimo o željeznici. Neće to biti dugačka skladba vagona. To je pogrešno. Tu ćemo reći kompozicija. Postoje i neke namjere i neka vremena i neke situacije kada se
dakle, više upotrebljavalo strane riječi, a opet i neke kada se više inzistiralo na hrvatskim riječima, pa čak i na nekim novotvorenicama. U svakom slučaju, pretjerana upotreba posuđenica nije dobra i ako se već koristi, onda je treba upotrijebiti u obliku koji je prilagođen hrvatskom jeziku. Nećemo reći da su kriterijumi za nešto takvi i takvi, već je to kriterij, nije Herkules bog, već je on Herkul, odnosno Heraklo. Vidimo da su riječi prošle neke preoblike. Frazeologija, malo ćemo podsjetiti na frazeme. Dakle, to su izrazi čija značenja mi ne možemo pogoditi iz sastavnica, već cijeli izraz dobiva neko sasvim novo značenje. Raditi kao konj, spasiti živu glavu, pokazati zube, pijan ko zemlja, otkriti Ameriku, neverni Toma, borba s vjetrenjačama i tako dalje. Evo, sjećamo se zapravo da su to izrazi koji se zapravo reproduciraju. Oni su nekada stvoreni u nekoj situaciji i mi ih sad samo ugrađujemo u svoje rečenice kao sastavni dio te rečenice. Dakle, frazemi mogu biti sintagme, sraslice i frazemske rečenice. Sintagme ili sraslice ugrađujemo u svoje rečenice, a rečenice upotrebljavamo umjesto nekih koje bismo sami smislili. Recimo, zašto srljaš grlom u jagode? Jel? Sintagmu grlom u jagode ugradili smo u svoju rečenicu zašto srljaš. Ili rečenicu tko rano rani dvije sreće grabi upotrijebit ćemo umjesto neke svoje opisne kada želimo reći da zapravo vrijedan čovjek ima uspjeha. S obzirom na središnju punoznačnicu postoje glagolski frazemi, imenički, pridjevni i priložni. Riječ je o središnjoj punoznačnici, dakle riječ je o sintagmama, tu se opet moramo vraćati na gradivo sintagmi, pokazati zube, glavna sintagma je ovdje pokazati, a to je glagol. Mači kašalj, glavna je riječ kašalj. Pridjevni glup kao top, kažemo da je netko nekakav, dakle pridjev, i priložni uzduž i poprijeko. Evo nekih zadataka sa sintagma. Koji od sljedećih frazema ima značenje obmanuti, prevariti koga da to i ne osjeti? Prevesti koga žena preko vode, poriti koga hladnom vodom, tjerati vodu na svoj mlin i mutiti komu vodu. Evo, što vi mislite, što znači obmanuti nekoga, a da on to i ne osjeti? Koju biste sintagmu mogli upotrijebiti u tom značenju? Da, prevesti koga žedna preko vode. Tako je. Politi koga hladnom vodom, taj bi svakako to osjetio, tjerati vodu na svoj mlin, to bi se vidjelo, i mutiti komu vodu, zamućena voda, se vidi. Ovaj A odgovor je točan. Koji od frazema znači biti nečiji oslonac i glavna pomoć? Biti vezanih ruku, biti sretne ruke, biti desna ruka, biti široke ruke. Nečiji oslonac. Biti desna ruka, tako je. Desna ruka, najčešće, jel da, dešnjaci, to je nekako ustaljeno da je to ruka kojom sve radimo, dakle oslonac i glavna pomoć. Koji od frazema ima značenje doći iz boljega položaja u gori? Ubiti dvije muhe jednim udarcem, tjerajući lisicu istjerati vuka, pasti s konja na magarca, pojeo vuk magare. Dakle, iz boljeg položaja u gori. Znate li koji je to fraze? To je pasti s konja na magarca. Tako.
Što znači fraza tjerati vodu na svoj mlin? Znači li to vješto namještati okolnosti u svoju korist, raditi uzaludan posao, otkriti ono što je svima poznato ili stvarati poteškoće gdje se ne očekuju? Tjerati vodu na svoj mlin. A, tako je. Brži ste kada je točan odgovor A, odmah vidite, ali kad budete rješavali sami, dakle baš u testu, pročitajte sve. Pa tako da možete, nekada prvi odgovori mogu biti podmetnuti, a mogu biti vrlo slični točnom odgovoru, jel da? Dobro. Evo idemo se podsjetiti na imenoslovlje ili onomastiku, dakle dio leksikologije, odnosno dio lingvistike koji proučava imena. Dakle, imena dijelimo na imena ljudi ili antroponime i imena mjesta ili toponime. Pa tako antroponimi ili imena ljudi, evo ovdje imamo osobna imena i prezimena i nadimke, zatim imena stanovnika naseljenih mjesta, to su etnici ili etnonimi, Virovitičanin, Pitomačanin, Gradinjanin i tako dalje. Znači to su osnovni antroponimi. Dakle, iz imena ljudi, odnosno iz vlastitih imena, mogu se izvoditi eponimi, odnosno to su opće imenice koje se pišu malim slovom, a izvedeni su iz vlastitih imena. Najčešće su tu nazivi nekih izuma ili otkrića nazvanog po nekoj zaslušnoj osobi. Petrarkizam, Kelvin, Tesla i tako dalje. Dakle, eponim je riječ izvedena iz osobnog imena. Eponim. S druge strane, imena mjesta ili toponimi su imena naseljenih mjesta, ekonimi, imena voda, hidronimi, tu spadaju rijeka, jezera, mora, zatim oronimi, imena gora, planina i sl. Ktetici, posvojeni pridjevi izvedeni iz imena naseljenih mjesta, lukački, suhopoljski, milanovački, i egzotizmi. Egzotizmi su hrvatska imena za naseljena mjesta izvan Hrvatske. Dakle, to ime, taj naziv ima i svoj originalni naziv, na primjer Venecija ili Vin ili Eisenstadt, a egzotizam bi bio hrvatski naziv, hrvatsko ime za to mjesto. Evo, opet da vidimo zadatke. U kojoj od sljedećih rečenica podcrtana riječ eponim? Sjetite se što je eponim. Možemo se možda i vratiti. Eponim, dakle opća imenica izvedena iz vlastitih imena. Savoljub Penkala izumio je penkalu, prvu mehaničku olovku. Lord je britanska titula, doslovno znači gospodar. Paprikaš je podrijetlom mađarsko jelo i hrvatski naziv za grad Vin jest Beč. Tako je. A. Dakle, sama definicija ovdje nam pomaže odgovoriti. Grad Vin, Beč, to bi bio ovaj egzotizam. Paprikaš, to bi bio dakle kao etnografski nekakav izraz za jelo. Lord titula znači gospoda, dakle nije prema imenu. Ovdje jedino prema imenu je penkala. U kojoj je rečenici podcrtana riječ eponim? Sjetite se što je eponim. Evo upravo to. Jel? Vidite, ista stvar. Filđan za ispijanje kave. Glunta u Šenoj romanu. Kelvin dobio ime po Lordu Kelvinu i Zvizdan. Dobro. Ovo je očito zadatak sa razine B, zato što je postavljen tako da pomaže učenicima u odgovoru. Tu samo trebate znati što je zapravo eponim. Da su oni dali samo Filđan, Glunta, Kelvin i Zvizdan. Sad vi ne znate je li Zvizdan po nekom imenu, je li Glunta po nekom imenu, je li Filđan po nekom imenu. Vidite, u ovom zadatku vam lijepo piše da je Kelvin dobio ime po Lordu Kelvinu. I to je onda, mislim, nije tako teško, samo treba znati što je eponim. Da je to naziv koji je dobiven po nečemu imenu.
Koja je od sljedećih riječi etnik? Što su etnici? Virovitičankin, Virovitičanka, Virovitički ili Virovitica. Što je etnik? Dobro, evo, znači stanovnik određenog naseljenog mjesta. Bravo. Koja je od riječi ktetik? Što su ktetici? Hrvatska, Hrvati, Splićanin ili Splitski. Etnik, ktetik, pazite, to su sad slični pojmovi. Etnik je od naseljeno mjesto, stanovnik naseljenog mjesta, a ktetik je pridjev od naziva. Ktetik je pridjev od naziva, to je onda D. Tako je, Splitski. Dobro. Hrvatska ovdje očito nije zato što je velikim slovom i to je naziv države. Jel? Da bi bio ktetik trebalo bi biti malim slovom i hrvatski. Dobro. Idemo sad na tvorbu riječi. Dakle, to je nastavna cjelina koja se propituje samo na razini A. Idemo se prisjetiti što je to tvorba i koji su tvorbeni načini. Dakle, riječ je o jednom postupku kojim nastaju nove riječi. Tvorbene riječi su one koje možemo raščlaniti na tvorbene sastavnice. Dakle, gdje možemo raščlaniti riječ, reći dobro, ovaj njezin dio znači ovo, onaj znači ono. Jel? Voden, onaj koji je od vode. Vodozemac, onaj koji živi na vodi, u vodi i na zemlji. Voden konj, to je konj koji živi u vodi. Dakle, mi u toj analizi možemo zapravo opisati na što se odnosi. Dok u riječi voda, konj i kuća ne možemo tim riječima opisati sadržaj. Što je voda? Što je voda? Morali bismo drugu riječ upotrijebiti za vodu. Dok kod voden kažemo to je onaj koji se odnosi na vodu. Evo, što se tiče tvorbe moramo znati nekoliko pojmova. Dakle, u tvorbi postoji polazišna riječ, to je osnovna riječ od koje se polazi u tvorbi, a riječ koja nastaje naziva se tvorenica. Recimo kućni, to je onaj koji se odnosi na kuću. Potkućnica, to je ono što je pod kućom, odnosno to je zemljište na kojoj se gradi kuća. Najbolji način, najsigurniji način za rješavanje zadataka tvorbe i za samorazumijevanje je preoblika i tvorbena analiza. Dakle, vi biste trebali u analizi riječi proći u glavi ovu preobliku i analizu da bi vam bilo jasno kakva je sad po tvorbi neka riječ. Naprimjer, da vidimo je li ronilac tvorbena riječ ili nije. Kada mi kažemo tko je ronilac, kažemo da je to čovjek koji roni. Vidimo da u odnosu riječ ronilac, da je riječ ronilac nastala od riječi roni. Tako. I da je dodan nastavak lac. Evo u desnom stupcu, narančastom, vi vidite ta dva dijela te riječi i vidite tvorbeni šav, ono mjesto gdje su spojena ta dva dijela. Roni, lac. Ronilac, čovjek koji roni. Starac, star čovjek. Opet objašnjavamo riječ, preoblikujemo ju tako da je tumačimo dijelom riječi. Starac, star čovjek. I tvorbeni šav se nalazi između star i ac. Evo isto sa bratov. To je onaj koji pripada bratu. To je brat plus ov. Vidimo da je to tvorbena riječ. Neiskren koji nije iskren. Dugouh koji je duga uha. Dug o uh. I sad ova preoblika koju smo mi izgovorili, ona nam služi da utvrdimo koja je vrsta tvorbe provedena. Koji pripada bratu, znači brat, ov. Vidimo da je na riječ brat dodan nastavak. I to iza, sufiks. To je znači sufiksalna tvorba. Neiskren koji nije iskren, znači ne plus iskren. To je prefiksalna. A pogledajte sada
koji je duga uha. Imamo dug, uho ne glasi tako u ovoj riječi dugouh. Dakle, odbacili smo o i dodali smo gramatički morfem nulti. I imamo infiks, odnosno spojnik o. Dugouh. Tu se nalaze dva korijena, odnosno to je slaganje i još imamo sufiks nulti. Dakle, to je princip. Evo sad ćemo pogledati, prisjetiti se osnovnih tvorbenih načina. Osnovna podjela je na izvođenje i slaganje. Izvođenje je tvorba nove riječi od jedne polazišne riječi. Tako nastaje izvedenica. A slaganje je tvorba od najmanje dviju polazišnih riječi i tako nastaje složenica. Recimo u primjeru izvedenica glavni od glava plus ni. A izvedenica glavonožac, to je onaj koji ima i glavu i noge. Nastala je složenica. Dobro. U izvođenju uočavamo sufiksalnu tvorbu, dakle kad se dodaje samo nastavak, prefiksalnu kad se dodaje samo predmetak ili prefiks, prefiksalno-sufiksalnu kad su dodani i prefiks i sufiks, dakle, zatim mocijska tvorba, to su mocijski parovi, dakle tvorba imenice ženskog roda od imenice muškog roda i preobrazba ili konverzija. U slaganju postoje složeno nesufiksalna tvorba, složeno sufiksalna tvorba, srastanje i polusloženice. Evo izvođenje da vidimo. Znači, rođak. U riječi rođak idemo utvrditi tvorbeni način. Dakle, to je osoba koja nam je rod. Što uočavamo? Da je rođak nastala od riječi rod s nastavkom jak. Morao biti jak jer je došlo do jotacije. Sufiks je jak. Odražavanje. To je ono na što se nešto odražava. Odražava plus nje, opet sufiks. Stolar, to je osoba koja izrađuje stol. Stol plus ar. Evo, samo su dodani sufiksi. Idemo u zeleni okvir, prefiksalna tvorba. Dakle, nepravedan, to je onaj koji nije pravedan. Dakle, uočavamo tu glavnu riječ na koju je dodano nešto. To je pravedan plus ne. U stvari ne plus pravedan, nepravedan. Najveći je onaj koji je veći od drugih. Dakle, veći. Naj plus veći. E sad, prefiksalno-sufiksalna. Dakle, tu u analizi uočavamo da su dodani i ispred i iza neki dodaci. Recimo, podzemni. To je onaj koji je pod zemljom. E sad, podzemni riječ u sebi nema riječ zemlja. Ima samo korijen riječi zemlja, zem. Onaj koji je pod zemljom je podzemni. I vidimo da imamo prefiks pod i sufiks ni. Onaj koji je bez imena, on je bezimen. Bezimen je onaj koji je bez imena. I onda imamo imen bez i sufiks nulti. Dakle, to je osnovno izvođenje. A slaganje, evo nalazimo složeno nesufiksalna i složeno sufiksalna tvorba. Tu trebamo isto probati razumjeti. Opet je riječ o dobroj analizi. Dakle, basnopisac. Tko je basnopisac? Pisac basne. Vidimo da ništa nije promijenjeno u riječi pisac, na primjer. Jel? Basa je izgubila svoj gramatički morfem i dodan je spojnik o, basnopisac. Znači, slaganje se provodi u biti spojnikom o, vidite to ovdje svugdje, jel? Basnopisac. Sad samo treba razlikovati složeno nesufiksalnu od složeno sufiksalne tvorbe. Evo, pokušat ću sad to malo pojasniti. Dakle, analiza. Basnopisac. Pisac basne. Ništa se u riječi basnopisac nije promijenilo u riječi pisac. Brodovlasnik. Vlasnik broda.
glasni. Ostala je potpuno ista riječ. Tekstopisac, pisac teksta. Hodočastiti, častiti hodom. Dakle, presudna vam je ta analiza. Sad da vidimo što se događa kod složeno-sufiksalne tvorbe, odnosno zašto to zovemo složeno-sufiksalnom. Jel? Konjokradica. Kao prvo moramo vidjeti je li to slaganje. Imamo riječ konj, imamo riječ krasti, krad. Zašto je konjokradica složeno-sufeksalna? Tko je konjokradica? To je osoba koja krade konje. Vidimo da je riječ krade samo bila osnova za tu riječ. Da je zapravo riječ krade promijenjena, dobila je drugi nastavak u složenici. Konjokradica. Drugoligaš, na primjer. To je onaj koji je u drugoj ligi. Pa nije to drugoligi, nego je drugoligaš. A do tog morate doći analizom. Drugoligaš, u drugoj ligi. Padobranac je onaj koji se brani onaj koji brani u padu. Brani. To nije onda padobrani, već je padobranac. Dakle, stalno uspoređujete sa svojim oblicima koje dobivate analizom. Srednjoškolski, onaj koji se odnosi na srednju školu. Srednju školu, srednja školski. Evo, nadam se da ste sada uočili, vidjet će se to još u zadacima. Srastanje je određeni tip slaganja u kojem zapravo bez ikakvih veznih elemenata dvije riječi se jednostavno samo stapaju ili srastaju u jednu riječ. Blagdan, blagdan. Nije blagodan, na primjer, kao što bi bilo u slaganju. Štošta, samo se slijepe. Starigrad, Starigrad. Dakle, imamo Starigrad na Hvaru i tako dalje. Tamnoplav, postaje jedna riječ, tamnoplav. Mada taj izraz mi možemo koristiti kao tamno plav, za razliku od svijetlo plavog, jel? Ali i postoji riječ tamno plav, pridjev. Naglas, dakle, izgovoriti naglas. Dan gubiti, gubiti dan, dan gubiti. Uoči, dakle prije nečega, neposredno prije, znači uoči, to je jedna riječ. Taj postupak se zove srastanje. Polusloženica je vrsta slaganja u kojemu svaki dio te složenice zadržava svoj naglasak i piše se sa spojnicom. Deklinira se samo drugi dio riječi. To smo već vidjeli u onom jednom pravopisnom pitanju, ako se sjećate, koja je riječ bila točno napisana s crticom, odnosno spojnicom. Hrvatsko-slovenski. To je onaj koji se odnosi i na hrvatske i na slovenske. Za razliku od gore srastanja tamnoplav, to nije onaj koji je pa ovaj je taman, a ovaj je plav. Ne, to je jedna boja. Lovor vijenac, to je vijenac koji je od lovora. Spomen ploča, to je ploča koja služi za spomen na nekoga. Evo, to su polusloženice. Pišu se sa tim spojnicama i ne sklanja se prvi dio. Mutacija ili preobrazba, to je postupak kada mi jednostavno samo zapravo jednu riječ određene vrste koristimo u kontekstu kao riječ druge vrste. Pa je onda mlada žena postala mlada, jel? Čija Hrvatska postala je naziv Hrvatska, kakva je trešnja rascvala, prilog je postao pridjev, pa pridjev može postati prilog, lijepo dijete, lijepo govori, dakle ovisi sve o kontekstu. Mocijski parovi ili parne imenice su oni parovi riječi koji, vidite i sami, imaju isti korijen, to su muško i žensko. Direktorica je ženski direktor, žena direktor. Lavica je ženski lav, učenica je učenik ženskog spola. Kraljica je žena kralj, učiteljica je žena učitelj. To su mocijski parovi. I uočavamo neke nastavke u njima. Ica, najčešće ica. Postoje još neki nastavci u hrvatskom jeziku za tvorbu imenica ženskog roda. Glagolske imenice također nastaju sufiksalnom tvorbom od
ovih infinitiva, odnosno od glagola znati, odbacuje se infinitivni nastavak i dodaje se nastavak nje ili kupnja, ili postoje imenice na ba, pa onda prosidba, krunidba, nagodba i sl. I u glagolima, kad od nesvršenih postaju svršeni, također to se događa s pomoću nekih nastavaka, odnosno infiksa, jel da? Kucati, kucnuti, šaptati, šapnuti, raditi, umovati, telefonirati. Vidite, to su sve zapravo tvorbeni načini. Iti i jeti. Sad, to je element koji se često nalazi u zadacima. Dakle, što znači crveniti, a što znači crvenjeti? I jedan i drugi oblik su dobre riječi, ali znače različite stvari. Sobu crvenim, činim je crvenom, a crvenjeti se znači postajati crven. Bijeliti, platno bijeliti, i bijeljeti, postajati bijel u licu. Dakle, razlika je u infiksu i ili je, odnosno nastavku iti ili jeti u glagolu. To bi se moglo dogoditi da bude neko pitanje o tome. Dobro, ovdje su neki primjeri. Ovo može i ne mora, gledalac može također, a onda morate jako dobro baratati promjenom te imenice kroz padeže. Gledalac, gledaoca. Jel? Ako imate gledatelja, onda je gledatelja. Ako budete pisali, znači koristili takve riječi u svome sastavku, koristite one oblike za koje ste sigurni kako se sklanjaju. Znači čitatelj, pa onda čitatelja. Ako iskoristite riječ čitalac, onda ćete možda krivo napisati, možda ćete reći pred čitalacom, na primjer, možda upotrijebite krivo oblik, treba reći pred čitaocem. Jel? Možda vam je lakše onda reći čitatelj, pa onda pred čitateljima, pred čitateljem i tako dalje. Ovo bi moglo biti korisno, ovaj dio ovdje. Dakle, kad je riječ o prostoriji, nije radiona, već je radionica. Nije blagovaona ili blagavaona, što može čuti, nego je blagovaonica. Nije čekaona, nego čekaonica i nije učiona, već učionica. To morate znati dobro upotrebljavati i u svojim sastavcima i prepoznati kada je krivo. Onda što se tiče pridjeva, ako budete imali recimo nekog ruskog autora o kojemu trebate pisati, morate znati kako se sklanjaju ta imena. Recimo Čehov, ako je onda njegovo djelo, onda nije Čehovo djelo, već Čehovljevo djelo. Raskolnikov, na primjer. Nije Raskolnikovo ubojstvo ili Raskolnikov čin, nego Raskolnikov ljev. Evo, možda bi bilo zaista korisno da se na ovo obrati pozornost. Dakle, Raskolnikov ljev. Malo je dugačko i nezgodno, ali samo pratite zapravo tvorbu. Tvorbeni nastavak se dodaje na puno prezime. Evo imamo ovdje zadatke. Znači, koja je od sljedećih tvorenica nastala prefiksalno-sufiksalnom tvorbom? Znači, kao prvo prefiksalno-sufiksalna tvorba. Znači, riječ je o izvedenici koja bi trebala imati prefiks i sufiks. Što sad tu radimo? Idemo analizirati što je nadlaktica. To je ono što je nad laktom. Kakav je to nesretan čovjek? To je onaj koji nije sretan. Što je podstanarka? To je žena podstanar. Kakav je to prašumski koji se odnosi na prašumu? Jeste li primijetili gdje sam upotrijebila u analizi i prefiks i sufiks? Probajte sada sami u sebi proći isto ovo što sam ja rekla, dakle analizirati tvorbeno svaku od ovih riječi i odgovorite što je ovdje točno.
Bravo Ivane. Reci koji su tu prefiks i što su prefiks i sufiks u toj riječi nadlaktica? Što je prefiks, a što je sufiks? A gdje je korijenski? Nad i ica. Bravo. Ono što je nad laktom, vidimo da imamo lakt samo iz ove riječi u analizi. Jel da? Morao je nastavak biti promijenjen drugim sufiksom, a dodali smo predmetak. Tako je. Nesretan je onaj koji nije sretan. Imamo potpuno cijelu riječ. Na desnoj strani nema nikakve promjene. Podstanarka je žena, podstanar. Riječ podstanar je čitava. Dakle, uvijek analiziramo od zadnje riječi od koje je napravljena ta riječ. Prašumski, to je onaj koji se odnosi na prašumu. Imamo već prašuma, ne moramo taj dio. Nije to morfemska analiza, to je tvorbena analiza. To nije isto. Jel? U morfemskoj analizi bilo bi nešto drugo. Recimo riječ prašumski u morfemskoj analizi bilo bi pra, šum, sk, i. To su morfemi. Ali kad mi gledamo tvorbu, onda gledamo što znači ta riječ i od koje je riječi nastala. Na to morate paziti, to morate imati na umu. Evo, koja je od sljedećih tvorenica nastala tvorbenim sufiksom ica? Cvjećarnica, čekaonica, plivačica, sudnica. Idemo opet analizirati što je cvjećarnica. To je mjesto gdje se prodaje cvijeće. Što je čekaonica? To je mjesto gdje se čeka. Što je plivačica? To je žena plivač. I što je sudnica? To je mjesto gdje se sudi. Gdje je nastavak ica? Bravo, Mislave, plivačica. To je žena plivač. Tu je nastavak ica. Cvijeć, arnica, čekaonica, sudnica. Tako je. Ovo je plivač ica. Super. Dobro. Evo idemo sada na jedno područje. To nismo uspjeli odraditi u školi. Dakle, što se tiče ovog gradiva, može se pojaviti jedan zadatak. Ja ga sad u zadnjim godinama nisam pronašla, ali može biti. Evo, riječ je o riječnicima. Dakle, što je uopće riječnik? Pa vi znate. Dakle, to su knjige koje sadrže abecedni popis riječi i izraza nekog jezika. One su poredane po abecedi. Mogu biti enciklopedijski, jezični, višejezični, jednojezični, mali, srednji, veliki riječnici, opći, posebni, specijalni, uglavnom razni jezici. Evo samo da se prisjetimo malo nekih od naših leksikografa. Na gornjoj fotografiji je profesor Vladimir Anić. On je autor onog velikog zelenog rječnika hrvatskog jezika, hrvatskog standardnog jezika koji često koristimo u školi. A na donjoj fotografiji je Bratoljub Klajić, autor rječnika stranih riječi. Također smo ga često koristili. Dakle, ovo su nam dva osnovna rječnika. Naravno, brojni su hrvatski leksikografi koji bi još zaslužili da se o njima ovdje govori, ali evo, dovoljno je da se prisjetimo ove dvojice. Ovo u biti trebate znati. Ovo je jedna leksikografska ili riječnička jedinica. Može se provjeriti znate li kako je ona organizirana. Dakle, znate li se služiti rječnikom. Pa kad ja kažem evo pronađi tu i tu riječ, onda prvo trebate pronaći gdje je ona po abecedi i sad pročitaj značenje. Međutim, što se sve osim samoga značenja, osim definicije može pronaći u jedinici. Dakle, imamo riječ koju tražimo, čije objašnjenje tražimo. To se zove natuknica ili lema. Dakle, pojam riječi koja se objašnjava zove se natuknica ili lema. To je lema. U ovom slučaju, ovo što vidimo, to je abeceda je lema. Ona se uvijek nalazi u kanonskom obliku. Kanonski oblik, to smo isto malo prije govorili, je osnovni oblik riječi ovisno o njezinoj vrsti. Ovdje je to imenica, ona je u nominativu jednine. Ako je
ako je riječ o glagolu, on bude u infinitivu. Jel? Ta lema ili natuknica vrlo često je ili boldirana, odnosno zadebljana ili nekom drugom vrstom slova. S desne strane, odnosno nakon leme, dolaze odrednice i definicija. Definicija je zapravo značenje, ono zbog čega smo mi, odnosno radi čega smo potražili. Dakle, definicija abecede, imamo ovdje 3 definicije, popis latiničnih slova poredanih na dogovoreni način, zatim ustaljeni redoslijed slova o latinici, zatim temeljna ili osnovna znanja potrebna za obavljanje kakvog posla. To su 3 definicije. Međutim, uz te 3 definicije mi pronalazimo još i neke podatke. Kao prvi podatak je im-ž i piše g abecede, množina abecede, abeceda. Dakle, to su gramatičke odrednice. One govore kao prvo kojoj vrsti riječi, odnosno kojim gramatičkim kategorijama je obilježena ta riječ. Ako se sklanja, spreže ili neku drugu promjenu prolazi, to sve bude navedeno. Osim toga, uz natuknicu može stajati i etimološka odrednica, a ona nam govori iz koje riječi, ako je riječ o stranoj riječi, o riječi stranog podrijetla, iz kojeg jezika dolazi ta riječ. Pa može biti tur, engl, tal, franc ili slično, rus. Ta kratica vam znači da riječ potječe iz tog nekog drugog jezika. Stilistička odrednica na primjer piše stil obilj, ili piše preneseno ili nešto, ili piše jezično. Dakle, ta nam odrednica govori koje je stilsko obilježje te definicije. Frazeološka odrednica, dakle fraza u kojoj se koristi ta riječ, pa onda kaže početi od abecede, znači početi od osnovnoga, odnosno od temelja, od početka. Evo. I normativne odrednice, dakle kako norma propisuje upotrebu te riječi. To je pojam o riječniku koji morate znati. I ovdje je nešto iz povijesti jezika, odnosi se na riječnike. Dakle, to su najstariji riječnici hrvatskog jezika ili hrvatskih autora od početka. Pa imamo, znači, prvi riječnik, to je 5 najuglednijih europskih jezika iz kraja 16. stoljeća, tiskanom lecima. Autor je Faust Vrančić. Riječnik 5 najuglednijih europskih jezika. Zatim od 17. do 19. stoljeća, evo još neki, Jakov Mikalja, Blago jezika slovinskoga na Štokavici, Juraj Habdelić, dikcionar, kajkavski, čestotni riječnik, Ivan Belostenec, Gazofilacijum, Sušnik i Jambrešić, leksikon latinum, Joakim Stuli, trojezični riječnik, Bogoslav Šulek, dvojezični i trojezični riječnici i Dragutin Pačić, dvojezični riječnici. Dakle, to su puristički riječnici. Samo malo da vidimo. Aha, evo još jedna informacija. Vi znate da sam vas često upućivala i to je nešto što ćete vjerojatno upotrebljavati češće nego tiskane riječnike. Riječnike na internetu. Kao prvo je enciklopedijski riječnik i cijela hrvatska enciklopedija može se naći preko poveznice i hrvatski jezični portal i hrvatski pravopisni riječnik, svi se nalaze danas na internetu. Evo imamo sada nekoliko pitanja, samo malo da vidim koliko, jedno je samo ovdje. Koji je riječnik sastavio Juraj Habdelić? Evo, jeste li zapamtili? Evo, možemo vidjeti o čemu je riječ. Vidite, iz ovog popisa najstarijih riječnika, dakle, traže da se zna Habdelićev dikcionar. Najčešće pitanje iz ovog dijela gradiva je Vrančićev riječnik, odnosno ime Fausta Vrančića i što je on tu napisao. Ili tko je autor toga riječnika iz Mletaka i tako. Ovdje vidimo Habdelić i dikcionar da je u pitanju.
koji je rječnik sastavio Juraj Havdelić, to je dikcionar ili riječi slovenske, Zvekšegav kup zebrane. Evo, idemo još na povijest jezika. To je također jedno gradivo, znači koje obuhvaća zapravo znanje, odnosno povijesni razvoj jezika od srednjeg vijeka do danas, pa ćemo sada tu to proći. Dakle, od 15. stoljeća, znači prvo je do 15. stoljeća, od 9. Riječ je, znači, od dolaska Hrvata, od prvih spomenika pismenosti, što se tu događalo. Naravno, tu se spominju Ćiril i Metod i njihov dakle, pismo i staroslavenski jezik, glagoljica i tako dalje. I ovdje je dakle razvoj korištenja jezika. U 7. stoljeću Hrvati koriste latinski jezik i latinicu, u 9. dobivaju staroslavenski jezik i pismo glagoljicu. Naravno, riječ je o hrvatskoj redakciji koja se nalazi u spomenicima. U 12. stoljeću koriste se bosanica ili bosančica i u 15. stoljeću latinica koja postaje tada nacionalno pismo. Najstariji spomenici, i to treba znati, jer da iz tog doba do 15. stoljeća su Bašćanska ploča, koja je pisana prilaznim tipom glagoljice, soble na uglatu, i to se čak nekad zna tražiti, taj podatak. Vinodolski zakon iz 1288. što je najstariji hrvatski zakonski spomenik. Ljetopis popa Dukljanina na latinskom jeziku. Poljički statut iz 15. stoljeća pisan hrvatskom ćirilicom. Lucidar, hrvatska enciklopedija, srednjovjekovna enciklopedija i bilješka jedna u brevijaru, zapis popa Martinca. To su najstariji srednjovjekovni spomenici o kojima se zna pronaći pitanje u testovima državne mature. Od 16. do 18. stoljeća to je zlatno razdoblje dalmatinske književnosti, odnosno renesansa, kada nastaje najviše dijela na čakavskom narječju, međutim u Dubrovniku i na štokavskom. Ja? Na kajkavskom također se pojavljuju već neka dijela. A što se tiče samih spomenika, evo najbitnije je tu upravo ovaj prvi hrvatski rječnik Fausta Vrančića, Dictionarium cinque nobilisarum Europe linguarum latine, italike, germanike, dalmatike et ungarike. Dakle, 5 najslavnijih evropskih jezika. Latinski, talijanski, njemački, dalmatinski i mađarski. Evo, to je taj koji smo već spomenuli. U 17. stoljeću jedan dokument koji također treba zapamtiti, prva hrvatska gramatika. Autor je Bartol Kašić. Institutionem lingve lirike libri duo. Dakle, to je gramatika. U dvije knjige je napisana. Tada nastaje i Havdelićev dikcionar u 17. stoljeću. Dakle, tu imamo prvu hrvatsku gramatiku i prvi kajkavski rječnik. Gramatika Bartol Kašić, rječnik Juraj Havdelić. U 17. stoljeću specifičnost je i Ozeljski književni krug. Ako se sjećate, dakle, oko Frankopana iz Zrinskih javlja se krug pisaca i znanstvenika koji pišu trodijalektnim jezikom, znači mješavina kajkavskog, čakavskog i štokavskog. Ali ono što se mora zapamtiti, to su dva ova dokumenta, prva hrvatska gramatika Bartola Kašića i kajkavski rječnik dikcionar Jurija Havdelića. U 18. stoljeću pojavljuju se i znači štokavska ikavica i kajkavski tekstovi naših najznačajnijih pisaca prosvjetiteljskih ideja. U 19. stoljeću treba znati zapravo što je učinio Ljudevit Gaj, dakle autor kratke osnove horvatsko-slavenskog pravopisanja i njegovu reformu, dakle od prijedloga da štokavština bude temelj hrvatskog standardnog jezika prema načina pisanja palatala.
Jel? On je prvo predložio da se iznad c, z, s, d, g, l i n, kada su to č, ž, š, đ, lj i nj, da se stavlja tilda, to je jedan kao položeni s. Jel? To je takav znak i u početku je tako bilo. Međutim, kasnije je uveden princip sa dijakritičkim znakovima. On to mijenja u svojoj reformi. U kratkoj osnovi je bila tilda, a kasnije je promijenjeno u kvačicu. Zatim nije bilo zapravo oznake za ć u toj kratkoj osnovi, zato što u kajkavaca nema toga glasa, a Ljudevit Gaj je bio kajkavac. Kasnije je u reformi uveo to slovo iz poljskog jezika. Zatim uvodi rogato e na mjestu nekadašnjeg jata, znači umjesto e, je ili i je na mjestu jata pisalo se uvijek e sa kvačicom, takozvano rogato e. I kada je r bilo samoglasno, onda se zapravo dodavao jedan samoglasnik ispred njega. Kad bi bio prst, onda bi se pisalo perst ili parst. Evo, to su neki osnovni elementi Gajeve reforme. Ovo ste pitanje, u stvari vidjet ćete tek koliko puno pitanja se nalazi vezano uz filološke škole u 19. stoljeću. Dakle, čim se počelo govoriti o jeziku i predlagati neka rješenja za zajednički jezik, grupirali su se znanstvenici i predlagali sami neka svoja rješenja. Tako su se iskristalizirale 4 filološke škole, to su Zagrebačka, Zadarska, Riječka i škola hrvatskih Vukovaca. Svaka od njih ima neke svoje specifičnosti, pa evo ja ću sada najkraće reći o čemu je riječ. Zagrebačka filološka škola, tu su Adolfo Weber-Tkalčević i Bogoslav Šulek bili na čelu i značajni predstavnici. Oni su se zalagali za pisanje nastavka za stari padežni nastavak u genitivu množine. Naprimjer, poljah, gorah, zemljah i tako dalje. I za ijekavsku štokavicu. U Zadru glavni predstavnik je bio Ante Kuzmanić i on je zapravo želio da se sačuva ikavski izgovor. Riječka filološka škola, čiji je predstavnik Franko Relac, je bila zagovornica starijih oblika u zajedničkom jeziku, koji je zajednički većini slavenskih jezika. A škola hrvatskih Vukovaca se zalagala za takozvano fonološko načelo u pravopisu, dakle to znači piši kao što govoriš. Tako da su oni zapravo uveli znakove đ, lj i nj. Evo, to su te 4 filološke škole, a u 20. stoljeću, evo ovdje imate pregled, znači što se događalo na početku. Tu su još hrvatski Vukovci i puristi koji pišu razne jezične savjetnike da bi se, znači, hrvatski jezik nekako probao sačuvati u svojim oblicima za koje su oni smatrali da treba. Od 18. do 41. To je razdoblje kada je Hrvatska u okvirima Jugoslavije i tada već neki jezikoslovci zapravo pišu razlikovni rječnik između hrvatskog i srpskog jezika. Najpoznatiji su Guberina i Krstić. Zatim u doba Nezavisne države Hrvatske postojao je Državni ured za jezik i on se bavio savjetima, odnosno kontrolom kako je što napisano, je li nešto dobro hrvatski ili nije. Dakle, puristička nastojanja su u to doba bila vrlo snažna. Tada su bili pokušaj uvođenja nekih riječi koje možda nisu i saživjele, recimo krugoval, novotvorenice, munjovoz ili hrvatka za radio, tramvaj ili kravatu. Zatim od 45. do 90. To je bilo razdoblje, znači
Hrvatska je bila u okvirima Jugoslavije, međutim već su hrvatski jezikoslovci pokušali hrvatski jezik nekako reći da je on poseban, da je on sam svoj jezik. Zašto? Zato što su u Jugoslaviji nastojalo se unificirati sve, pa i jezik, pa je onda rečeno da su hrvatski i srpski zapravo isti jezik, samo je to sad dvije varijante, i ekavskom i ekavskom. I onda naravno hrvatski jezikoslovci nastoje pokazati ili dokazati da to nije tako, da je hrvatski jezik, pa su 1967. Napisali i proglasili deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog jezika u kojem su pokazali da je to poseban jezik i da on ima svoje mjesto u hrvatskom narodu i u Jugoslaviji kao tako. Zatim u 1971. nastaje hrvatski pravopis Babić Finka Moguš. Njega ste vidjeli već u nastavi, to je onaj mali žuti pravopis. On je zabranjen zapravo za tisak, pa je otisnut u Londonu i zato se zove Londonac, taj prvotisak toga pravopisa. Do danas se pišu različiti rječnici i pravopisi vezani uz hrvatski jezik. Kada on ima sad svoje ime, relativno je očišćen od nekih stranih primjesa. Evo da vidimo iz povijesti jezika koja su pitanja bila u zadnjih nekoliko sezona. Za koju je filološku školu iz druge polovice 19. stoljeća karakterističan oblik podcrtane riječi u rečenici? Ja vučem čemer magle tvojih gorah. Ili to Zagrebačka filološka škola, škola hrvatskih Vukovaca, Zadarska ili Riječka? Mislav odmah piše, a tako je. Dobro. Dakle, to je Zagrebačka filološka škola. Dakle, zalagali su se za starije oblike, pogotovo u genitivu množine, gorah, ahavci. Zato su ih zvali ahavci. Pogledajte isto jedno pitanje. Za koju filološku školu iz druge polovice 19. stoljeća karakterističan oblik podcrtane riječi u rečenici? Sve su im se namjere razbile od tvrdijih glava plemičkih. Evo, označila sam ovdje opet Zagrebačku. Vidite da potpuno isto pitanje. Koja je od sljedećih tvrdnja o Faustu Vrančiću točna? Održao prvi govor na hrvatskom jeziku, sastavio prvi hrvatski tiskani rječnik, objavio prvu hrvatsku gramatiku, napisao prvi hrvatski pravopis. To je rječnik. Vrančić rječnik. Da vidimo, da. Što je po vrsti djelo Bartola Kašića Institutionum lingvi lirike libri duo? To je gramatika. Tko je autor prve tiskane gramatike hrvatskog jezika? Bartol Kašić. Vratit ćemo se opet na tih nekoliko pitanja, pogledajte. Dakle, dva podatka. Bartol Kašić gramatika, Faust Vrančić rječnik. Vidite. I filološka škola Zagrebačka Dakle, uglavnom ti pojmovi se ponavljaju u dijelu o povijesti jezika. Koje godine u časopisu Telegram objavljena deklaracija o nazivu položaju hrvatskog književnog jezika? Evo, upravo sam to malo prije rekla, 1967. godine. Na koji se rječnik hrvatskog jezika odnosi rečenica skupljeno leksičko blago, kajkavsko, ima štokavizama i čakavizama u skladu s načelima ozaljskog kruga kojemu autor pripada. To je Gazofilacijum Ivana Belostenca. Dakle, sad se tu pokušamo prisjetiti što nam može pomoći da riješimo. Dakle, koji je od autora pripadao ozaljskome književnom krugu? Dolje imate dikcionar Fausta Vrančića, Jakov Mihalja, to je iz starijeg doba, Habdelić je kajkavac, a Belastena pripada ozaljskom književnom krugu. Dakle, imamo i Gazofilacijum testu i dikcionar
Havdelićev i Vrančićev rječnik. Koji je od hrvatskih srednjovjekovnih tekstova izvorno napisan latinicom? Evo ovdje sam zaokružila, odnosno pojačala, Šibenska molitva. Evo to su znači sad neki od zadataka koji su se odnosili na povijest jezika. Ja predlažem pauzu do 12 sati. Onda još imamo zadatke, 2 bloka zadataka ili 1, nisam sigurna, pa da malo provjerimo koliko ste zapamtili.